U vrijeme čestih vibracija ugasi vibru i upali smirilicu. Jedinstveni rington nastao umirivanjem vibracija potresa. Preuzmi smirilicu i doniraj za potresom pogođena područja. Tako smiruješ sebe, a i okolinu. Više na cinipravustvar.hr. Ti povezuješ. A1. I onda su počele akcije za vraćanje Dinama, imena i Dinamo. Jel? Da bi se to na lakši način vratilo, trebalo je dovesti Zeku u klub, jel? Kao legendu koji je to radio, vodio i tako dalje. Nemam ništa protiv. I po rukovodstvu tadašnjem Dinama sam vidio da ljudi popuštaju, jel, pod pritiskom i da će otići vjerojatno svi iz kluba. Jel. Došao je Zeko početkom godine i počeo organizirati na svoj način u klubu, u dogovoru vjerojatno sa ljudima koji su bili voljni da dođu u klub. Jel, poslije i napravljena je skupština koja je to riješila i došlo je novo rukovodstvo kluba. Jel. Ja sam otišao, jel, imao sam ugovor, ali mi je rečeno da oni imaju svoje ljude i ja sam vjerojatno čovjek od ne znam koga. I otišao sam, bio sam posao, dobio sam ponudu da idem Marsoniju ponovo dovesti u prvu ligu, ali jedan put sam to već napravio, pa sam otišao tamo i napravio sam i drugi puta. Jel. I onda u ljeto sam otišao još u Čakovec. Da, Čakovec je isto ušao u prvu ligu zajedno sa Marsonijom. I to je to. I u siječnju 2001. me mami zvao da dođem kod njega u agenciju, da vodim Sesvete, jer on je uzeo Sesvete kao svoj klub. Pa sad znam, meni to bila nekakva bili su u pitanju mladi igrači, talenti, nekakav scouting, procjena budućnosti igrača, klinca itd. Zanimalo me je to, ali naravno kako kod nas ne može ništa biti dugovječno, jel? Ljudi su zagrizu za jedan projekt, a onda se nešto poremeti i kaže sad će taj projekt voditi Pero, neće Ilija voditi, nego će voditi neki drugi. E sad projekt bar tako ozbiljan ne može baš svako, ne sam ja rekao da ja samo mogu, jel? Ali samo govorim kako se to mijenja, jel? Tako svejedno ko vodi. Jel? I to danas još uvijek vlada, nažalost, u hrvatskom nogometu, radi čega su i hrvatski treneri prilično bačeni totalno u stranu, jer oni uopće nisu važni. Jel? Važni su oni koji vode, treneri uopće nisu važni. Barem u većini slučajeva, da ne vređam predsjednike koji su normalni ljudi, odlični ljudi, pametni itd. Ali otprilike je to tako. Jel? I to je do dana današnjega ostalo. I prvog četvrtka sam opet bio trener Dinama. Jel? Da, zanimljivo su ti mandati. Baš turbulentne godine. Ne? Tato Dinamo je zapravo besparica. Igrači... Ja sam bio, tako sam ja sa Zdravkom imao stalno ulaze i izlaze. Jel? Ja imam svoj način rada i svoj način razmišljanja. Imam svoj karakter koji ne dozvoljava da mi se bilo ko plete u posao u smislu nekakvih, nisam ja čovjek koji nije za suradnju, dapače, jel, radim za klub, moram razgovarati sa predsjednikom kluba, glavnim čovjekom kluba, sportskim direktorom oko posla koji ćemo raditi, jel, koji radimo, to je normalno, ali ne da mi se nameće volja, nekakva divlja volja koja nije temeljena na struci i na znanju i na tako dalje, to ne dozvoljavam i uvijek smo pucali na tome, jel. Tako da jednom trenutku iskrenosti, kako on ima ipak trenutke iskrenosti u svom životu, onda mi je rekao, pa je, ti si uvijek bio, samo si bio onda kad je bilo najgore, kad nije bilo prebite pare i kad nije bilo novac. Rekao, dobro. Baš mi je rekao, drago.